zanimljivosti, priče s terena, politika, kultura, sport od 9 do 12 sati. 100% aktualno, prijepodne uz Radio Lidl. Facebooka. Pozdrav vam iz našeg studija. U nastavku našeg programa pričamo o jednoj novosti velikoj u našem gradu, a to je Lead Taxi. Dakle, nešto što ekipa iz Livno Busa najavljuje već neko vrijeme preko svog Facebooka, kojeg prati zaista veliki broj ljudi. Vjerujem da ste čuli, da ste mogli negdje uhvatiti, mnogi su dijelili, da će se uskoro u našem gradu pokrenuti baš onako jedna prava taksi služba, Lead Taxi, u organizaciji Livno Busa. Pa zadovoljstvo mi je pozdraviti ovdje u našem studiju Marija Pavlinovića. Mario, uvijek rado viđen gost, dobro došao ujutra, lijep ti pozdrav. Dobro jutro Matija, tebi i svim slušateljima, a i gledateljima Radio Lidl. Mario, Livno Bus, već sad jedna priča koja je onako u svakom Livnjaku nešto što je onako izuzetno poznato i bez čega sad već Livno teško i, odnosno Livnjaci teško i putuju, i već smo navikli na cijelu tu priču. Vi ste odmah pokrenuli drugu jednu priču, Lead Taxi. Kako je došla ideja uopće da se pokrene Lead Taxi, nešto o čemu zapravo mi znamo da je vjerojatno potrebno našem gradu? Imamo smo tu neke onako uvijek privatne ljudi koji nisu prijavljeni, vozili su nekako okolo, ali nikad nismo imali onako pravi taksi. Kako je došlo do ideje, idemo to pokrenuti? Pa ja ću vratiti opet na početak, jer je sve nekako vezano za samo poslovanje Livno Busa. Ovo, Matija, što si rekao u početku, Livno Bus je nešto bez čega se danas u Livnu na neki način ne može, jer smo inicijatori toliko tih događaja, sudjelujemo u svim akcijama koje su vezane za naš grad i dosta to sa ponosom radimo. Energija koja je se utrošila i troši u Livno Bus je dala neki svoj rezultat. Da je moglo puno bolje, lakše, brže, zasigurno je, ali kao i svaka druga firma koja posluje u Livnu, i mi se nosimo sa svojim nekim problemima o kojim ovdje danas neću pričati, a bit će prilike itekako. Što se tiče Lead Taxija, sami početak Livno Busa, kad smo pokrenuli tu priču i razvoj turizma u gradu Livnu, naišli smo na, ja ću reći, jedno možda osporavanje, pa jednim dijelom i ismijavanje da ćemo napraviti eto Dubrovnik ovako ili onako. Danas, skoro 5 godina poslije, nitko ne može osporiti da se u Livnu turizam događa. Ne samo zaslugom Livno Busa, nego i drugih svih firmi koje su se uključile i promoviraju Livnu na svoj način. Ono što smo mi kao prijevoznik zaista i vidjeli, jeste da je jednom prilikom iz Minhena sa nama su došao bračni par koji su kupili u last minute verziji karte iz Minhena, i oni su izišli u Livnu i tražili su taksi od kolodvora do hotela. Ono što je zaista frapantno bilo jeste činjenica kad su isti ljudi napuštali hotel, da su otišli sa dojmovima kako je Livno prelijepo, kako je priroda prelijepa, samo nam je taksi skup. Znači vi ste to doslovno vidjeli, ono, evo, imate priču, ljudi dolaze i sad u tom trenu nema taksija, treba torbe prenijeti, treba tako. Tako je, pa gledajte, svaki grad, ako hoćemo da bude grad, mora imati neke sadržaje. Ono što se ja osobno i kao firma vodimo kroz naše poslovanje, da našem gradu damo dodatne sadržaje, da mu damo jednu dodatnu vrijednost, a danas u 21. stoljeću taksi služba, legalna taksi služba je stvar potrebe lokalnog stanovništva. Tu smo prepoznali neku priliku gdje ujedno, ako razvijamo turizam, a pored turizma moramo imati i na umu jednu činjenicu da je po našim selima ogroman broj starijeg stanovništva koji nema mogućnost dolaska niti do doktora, niti do pošte, niti ne znam nija, do ljekarne, do trgovine čak u nekim prilikama, i ti ljudi trebaju jednu takvu uslugu, jedan takav servis, pouzdan, siguran, a da ne govorim o roditeljima koji danas i u današnje vrijeme zbog svoga obima posla i načina života sve ima manje vremena, a to vrijeme se na neki način iskazuju činjenicama da ne možete više izaći s posla kad hoćete, da dijete odvedete na trening, ili ono što je možda gorući problem kod roditelja jeste povratak djece iz noćnog izlaska, gdje svak će biti sretan, ja se nadam, da ima siguran prijevoz za svoje dijete, da dođe iz grada do kuće po nekim prihvatljivim normalnim cijenama. Iz tog razloga, kao jednu potrebu samog grada, a ujedno i kao dodatni sadržaj i razvoj grada u svim segmentima, je potrebna jedna profesionalna taksi služba, i na toj taksi službi Lead Taxi mi radimo već godinu i 2-3 mjeseca. U prvim početcima ideje naišli smo na otpor, naravno, kod grada Livna, gdje drugo, na način da
je grad se proglasio da po našem zahtjevu za otvaranje taksi službe nenadležan. Kao nije to u njihovoj? Nije u njihovoj nadležnosti, što je, ja ću reći, apsurd, ali dobro. Mi smo se obratili županiji, onda je krenulo prepucavanje županije i grada, čija je nadležnost taksi služba, i ajde, nakon izvjesnog vremena mi smo dobili pozitivan iskorak od strane službi grada Livna, da se dozvoljava i zauzimanje tih pozicija, i dobili smo rješenje o pokretanju taksi službe od 1.3. ove godine. Cijelo to vrijeme, zadnjih godinu dana, ja ću reći možda nepunih godinu, sa našim informatičarima radimo na kompletnoj priči taksi službe, gdje želimo napraviti nešto novo, nešto moderno u vidu i same aplikacije, tako da ono što ljudi imaju i koriste sve mogućnosti tehnologije na zapadu, imamo i mi sutra ovdje u našem malom Livnu. Znači, ajmo sad onako odmah u praksu, kako će to izgledati, Mario? Mi ćemo, evo, moći skiniti neku aplikaciju na naš mobitel, Li Taxi, evo daj nam više detalja. Znači, sa informatičarima smo razvili jednu, neću reći novu, ali jednu aplikaciju koja je pandam ljudima koji koriste Uber, oni će znati o čemu se radi, ali razvili smo jednu identičnu, odnosno sličnu aplikaciju, gdje upravo vi sa Google Store-a skinete aplikaciju na vaš mobitel i imate mogućnost da pozovete Li Taxi. Vi ćete verificirati svoju adresu i svoj kontakt telefon u aplikaciji, i preko mobitela vi vidite točno gdje je lokacija vozila, koje je vozilo dolazi po vas, i ono što je jako bitno, vi kad unesete parametre gdje želite vožnju, koja je početna točka, koje je odredište, putem aplikacije dobit ćete i okvirnu cijenu koja će varirati, je li gužva, je li ne znam nija što u samom prometu, ali ćete znati i cijenu vožnje i za koliko je vozilo tu. I ono što je nama jako bitno, a što želimo prenijeti i sa samog Livnu busa, jeste kvaliteta usluge, gdje poslije svake vožnje svaki korisnik Li Taxija će imati mogućnost da da ocjenu kako vozilu, tako i vozaču, da, i kompletnu uslugu. Tako je. Imaćemo mogućnost da kvalitetan rad se prepozna i da se taj kvalitetan rad, odnosno ako bude i nekvalitetan, ocjeni kroz samu aplikaciju, što bi trebalo dati jedan viši motiv i budućim djelatnicima Li Taxija da to sve bude na jednom vrhunskom nivou, a prvenstveno nama je cilj da korisnici usluga budu itekako zadovoljni. Dakle, moći će se pozvati automobil da dođe po vas negdje gdje ste vi na toj nekoj lokaciji, a hoće li biti oni onako po nekom starom sustavu i taksi stajališta, gdje kad nema prometa ili posla u tom trenu, gdje ćete moći doći do taksija i bez aplikacije? Tako je, mi u razgovoru sa gradom Livnom i službama grada Livna dogovorili smo, rješenje smo dobili na 4 taksi stajališta. Ta 4 taksi stajališta smo bazirali na način da bude pokriven ovaj središnji dio grada. Tako da će pozicije taksija u Livnu sa označenim mjestima za taksi vozilo biti kod Doma zdravlja, kod općine, kod pijace i u kružnom toku kod ekonomske. Znači, to su neka najfrekventnija 4 područja i 4 lokacije, i htjeli smo da eventualno potrebama lokalnog stanovništva koje je u šetnji imate na tim lokacijama gdje najveći broj cirkulira ljudi, da uvijek imate dostupno vozilo. Aplikacija će funkcionirati na način da imate mogućnost putem aplikacije pozvati taksi vozilo na području cijele općine Livno, što znači da putem aplikacije vi možete pozvati iz Šalebića, iz Golinjeva ili iz Rujana, a ona je vozilo putem aplikacije, ali naravno tu će biti i call center, gdje, ajmo reći, za ljude koji nisu baš vješti možda sa tehnologijom i aplikacijama, mobitelom, i bit će ono standardni poziv za taksi službu, naručite vozilo, vozilo dođe po vas i sve ide dalje svojim tokom. Ono što je u tijeku, ja ću reći da sam malo tu i iznenađen, jeste obim prijava na oglas za posao koji smo objavili. Ja samo mogu se zahvaliti svim ljudima koji su prepoznali to kao jednu pozitivnu priču u gradu Livnu, i zahvala svim kandidatima koji se prijavili. Mene, što smo neki dan i rekli, žalosti samo činjenica da je nemoguće sve te ljude zaposliti, ali ako taksi služba bude prepoznata na način kakav je odaziv sada, zasigurno u najbržem mogućem vremenu ćemo ići u proširenje i broja vozila i ljudi koji će raditi na Li Taxiju. Vi ste tu izreklamirali jedna fantastična nova vozila, je li tako? Tako je, pa htjeli smo napraviti u svim segmentima jedan iskorak. Mi smo napravili razgovore sa više automobilskih kuća, i ono što nam je upalo u oko jeste nova vozila koja se tek promoviraju i reklamiraju na svjetskim tržištima, a prva dva takva vozila koja dolaze u BiH dolaze upravo na Li Taxi. Riječ je o Renault Australu i jedno netipično vozilo za taksi službu, gdje su nam upravo
ljudi iz Gume M, koja je ovlašteni distributer i zastupnik za Renault vozila, govorili pa da to ne ide na taksi, pa nije to baš normalno za taksi, ali smo htjeli probuditi želju u ljudima kad vide li taksi na ulici, da vidi da je to nešto više, nešto bolje, pa ja ću to tako reći da je možda i klasu iznad taksi služba u drugim gradovima. Prije možda neke 2 do 3 godine na jednom portalu je bila prepirka kakav je to grad, nemaju ni taksi službe. To je isto jedan od razloga koji me dao u razmišljanje, pa vidi, stvarno mi nemamo taksi službe. I sad kad je se dogodilo ovo što se dogodilo sa turistima, onda sam rekao, ok, idemo sad napraviti taksi službu, ali ćemo je napraviti da svi drugi kažu, kako je kod njih dobar taksi. Tako da ta vozila koja dolaze, to je zadnja riječ tehnologije u svim parametrima, i od prostora za ljude koji će koristiti taksi, od tehnoloških mogućnosti i svega onog ostalog. Tako da mislim da ovo što, evo, ako Bog da, za koji dan će zaživjeti u Livnu, će biti jedna nova dimenzija Livna. Ne, za koji dan, kad možemo očekivati otprilike, dok li ste došli, jeste gotovi negdje sa tim svim pripremama? Sastanak sa informatičarima smo završili prošli tjedan, gdje smo ostali 2 dana po pitanju aplikacije i neke finese da se završe. Natječaj za posao je također završen. U ovom tjednu svi kandidati koji su zadovoljili te neke kriterije bit će pozvani na informativni razgovor. I već idući tjedan ponovno sa informatičarima i primljenim djelatnicima na Litaksi idemo u jednu edukaciju. A vozila kao vozila bi trebala doći idući tjedan. A nakon toga planiramo napraviti i dane otvorenih vrata i obilježiti to na jedan prigodan način, početak rada Litaksija, o čemu ćemo putem, evo, i vas kao medija Radio Livna, zasigurno putem naše Facebook stranice, a to su ujedno jedina 2 medija koja prenesu po pitanju i Livnobusa ili Litaksija bilo kakvu priču, jer ostali portali ne pokazuju interes za bilo kakvo događanje što se tiče kako Livnobusa, tako i Litaksija. Pozvat ćemo ljude na neki način na jednu malu prezentaciju aplikacije i prezentaciju samih vozila, a u dogovoru i razgovoru sa Gumom M napravit ćemo i dane otvorenih vrata, gdje bi oni sa svojom šlep službom doveli nekih 8 auta u Livno i prezentirali i Australa kao novo vozilo na tržištu Bosne i Hercegovine, a ujedno i neka druga vozila u vidu i Clia i Megana i Qashqaia i Dacia, na neki fin način isprezentirali svoju priču, a u fokusu bi bila prezentacija taksi vozila koja će biti lijepo brendirana i sa našim djelatnicima koji će biti već tada u radnom odnosu, sa informacijama o telefonskim brojevima i svemu, da taj rad li taksija krene odmah od prvog dana kako treba. Plan je, znači, u nekih narednih 10 do 15 dana da taksi vozila po Livnu krenu sa radom. Dakle, do sredine 3. mjeseca negdje optimalno, tako nešto? Ja se nadam nešto i prije, ali optimalno do sredine 3. mjeseca bi trebali krenuti sa radom. Evo, da priupitam odmah i za Livnobus. Mi smo imali jedan oglas ovdje kod nas u programu, gdje ste tražili također nove vozače, uz mogućnost da tim ljudima čak platite i polaganje te licence za voziti autobus. Kako stvari protječu? Je li ima zainteresirani, kao evo sad za Litaksi? Što se tiče Livnobusa, nešto zainteresiranih ima i prvenstveno je riječ o našim mladim ljudima koji su po Njemačkoj. Znači, ljudi pokazuju interes da bi se vraćali uz polaganje D kategorije, polaganje licence za međunarodne licence za vozača autobusa, i naravno sa tim ljudima ćemo mi sjesti. Ono što je činjenica, da, ajmo reći, ne samo Bosna i Hercegovina, ne samo Livno kao Livno koji je manji grad, svi muku i muče i imaju problem sa vozačima. Mi, hvala Bogu, do sada taj problem nismo imali i nemamo ga. Međutim, kad želite iz svoga grada animirati ljude da možda razmisle o zanimanju vozača autobusa, to nije naišlo na neko plodno tlo. Zašto, ja stvarno ne znam. Nama se ljudi, recimo, javljaju iz Srednje Bosne, iz Tuzle, iz Sarajeva, pogotovo kad im se pruži mogućnost da ih čeka već radno mjesto. Primanja na Livnobusu zasigurno zna mjesto posla vozača, zasigurno nisu mala. O tome neću pričati, znaju ljudi koji su u radnom odnosu. Sve ono što kao vlasnik firme, kao firma obećamo djelatniku, bude ispunjeno. Ako je nedjelja prvi, onda nije nedjelja, nego je ponedjeljak za prošli mjesec. Sve sukladno zakonskim propisima i sa svim onim što je za vozača, odnosno za tu poziciju, zakon propisao, mi se toga i pridržavamo. Vozači koji su sa Livnobusom krenuli u radni odnos od prvog dana, ja mogu reći da su velikim dijelom ti isti vozači dan danas ovdje. A napomenut ću da Livnobus ove godine slavi 5 godina postojanja.
i možda smo krenuli u priču Livno Busa u najgore moguće vrijeme. U vrijeme kad je 2020. krenula korona, pa je poslije krenulo i ovo nenormalno, da se tako izrazim, divljanje cijena goriva i svih zavisnih troškova. Ali mi smo ostali tu, ustrajali u svojoj priči. Kad su svi ostali otpuštali ljude, Livno Bus je primao ljude, tako da ta naša mala, više nije ni mala firmica, ajmo je nazvati mala poslovna obitelj, je zasigurno narasla. I ono što mene veseli kao vlasnika te firme, da je Livno Bus prepoznat ne samo u BiH, nego je prepoznat puno šire. U Livnu mi radimo, borimo se, priča Livno Busa je nešto što je naišlo na jedan nenormalan otpor od prvog dana u nekim sistemima i tu borbu mi svoju vodimo. U toj borbi ćemo zasigurno ustrajati, a činjenica da se jedan postupak za gradski prijevoz još uvijek vodi nakon 4 godine dovoljno govori sa kakvim problemima se mi u Livnom Busu suočavamo po pitanju grada Livna. Kako to sad stoji? To je nezabilazno pitanje, moramo priupitati. Ja. Pa ja, da ne kvarim ovu emisiju, jer mi je prvenstveno želja bila promovirati Li taksi, neću puno govoriti, ali mislim da je to pitanje koje treba uputiti gradskim službama, gradonačelniku, gdje ja ne mogu shvatiti da jedan postupak gdje mi dobijemo međunarodne linije, gdje dobivamo sudsko rješenje iz prošle godine, gdje dobivamo konačno rješenje ministarstva iz 12. mjeseca, mi još uvijek stojimo po strani, ne vozimo, gradski prijevoz se obavlja na način na koji se obavlja sve ove godine, totalno nezakonito. Da, evo, očekujete li pomak neki ili nešto? Pa gledajte, mi sa svojim odvjetnicima zasigurno u toj priči ćemo ustrajati. Odvjetnici rade svoj posao i rade ga dosta kvalitetno. Mi se tu nećemo povući ni milimetra u toj pravnoj borbi i pravdu ćemo zasigurno tjerati do kraja. Ono što ja kažem, teško je tu više i razumjeti neke stvari da imate državu gdje nema države. Odnosno, svaka država ima problem sa mafijom, samo što kod nas mafija ima državu. I to je više paradoks, livanski paradoks, ali da ne budemo negativni, mi smo tu, nismo nestali kao što su pojedini priželjkivali, zasigurno nećemo ni nestati. Livno Bus je priča koja ide, Livno Bus je svakom normalnom Livnjaku kao i meni nešto što je emocija, nešto što je čini radost, čini finu priču, a prije svega taj Livno Bus je doprinio ovom gradu svim segmentima i na način i turizma i povećanja broja radnih mjesta. A ako gledamo realno, i Livno Bus i Oskar Farma ogroman broj poreznih davanja daju u ovom gradu, tako da zasigurno u svemu što se događa u Livnu daju jedan veliki doprinos. Čak si dao, Mario, možda i odgovor na moje iduće pitanje. Mario Pavlinović, evo, mnogi stariji ljudi te ne poznaju, mi mlađi smo tu i generacija i povezani na razne načine i brojni drugi, ali naši godišta blizu tu negdje pa poznaju te. Ja znam odgovor na ovo pitanje, ali evo, volio bi da čuju i naši slušatelji. Pa kad se pitaju, pa otkud tom momku, onako mlađeg te doživljavaju čovjeku, ta energija za tako nešto. Ja te poznajem kao velikog lokal patriota prema Livnu, svog domoljuba, mogu tako reći, i znam odakle potiču tvoji motivi u svemu ovome, da su onako čisti zapravo skroz prema tome da želiš nešto pokreniš, želiš nešto više dat za grad nego što očekuješ natrag. Ali evo, volio bi da to i drugi ljudi čuju. Kako si, znam kad si davno još pričao o Livnom Busu, dok još to nije ni postajalo, da si ti to negdje vidio, idemo pokrenuti tu neku veliku priču nekadašnju, vidio si tu onako, kako ti kažeš, ponos grada. Pa ja kao dijete, to sam rekao i prvog dana kad je nastala ta priča, kao dijete koje je putovalo sa Livnom Busom od fakulteta do sportskih natjecanja, do ekskurzija, do svega, i sad ne mogu se sjetiti, a mislim možda Matija da si ti bio u autobusu kad smo bili na turniru u Italiji, i vozimo se autoputem u Livnom Busu, a sa druge strane ide Litrans. I ja kažem, kad vidiš tako iz jednog malog grada takva dva brenda u to vrijeme, srce ti bude kao Amerika. Moja želja je bila da nešto što su godine i godine utkane u taj brend Livno Busa, da oživimo samo brend. Mi naravno sa starom firmom i sa dešavanjima u staroj firmi nemamo apsolutno nikakve veze. Mi smo pokrenuli svoju novu priču i moja želja je bila da kroz reklamu Livno Busa damo gradu neku dodatnu vrijednost i promoviramo grad u sferi turizma. Svi će manje više priznati da do pojave Livno Busa više niste imali apsolutno ni autobuskih linija iz Livna. Išli ste kombijima ovdje, kombijima ondje, presjedalo se na stotine načina.
Nakon pojave Livno, Busa Livno ponovo počinje doživljavati određen iskorak u prometnoj povezanosti i autobusi ponovno ne gledaju ekonomsku računicu, nego gledaju tržišnu utakmicu, a mi kao Livno Buse tržišne utakmice apsolutno ne bojimo. Doživljavaju tu tržišnu utakmicu, pa ponovno autobuse, ajde, bez obzira na ekonomsku isplativost, neka ide na Livno. Tako da nama je drago, jer razvoj jednog grada temelji se upravo na jednoj prometnoj povezanosti i nekim drugim parametrima. A ako nemate prometnu povezanost, kako mi možemo pričati o razvoju turizma i bilo čega drugog? A ako imamo linije, gdje našim linijama dolazi zasigurno dosta i turista i svega u Livno, i što pokazuje činjenica da u Livnu više od 1.6. pa ja ću reći do konca 9. mjeseca vi više nemate slobodne sobe u Livnu. To dovoljno govori o rastu turizma na području grada. Ono što je zasigurno bilo potrebno jeste upravo jedna taksi služba koja bi pružila još jednu kvalitetnu uslugu svim tim ljudima koji dolaze, i to je iskorak koji mi radimo na Livno Busu. Ako pričamo o planovima Livno Busa, ja evo mogu najaviti da već sutra poslije podne i srijedu jutro smo na sastanku u Zagrebu sa turoperatorima za jugoistočnu Europu, gdje imamo jedan sastanak gdje smo uspjeli Livno uvrstiti u karte i gradove koji će se posjetiti na turama, kako ih oni stručno zovu, odnosno kako ih zovu svojim ponudama, tura bivše Jugoslavije, gdje imate ogroman broj Azijata koji dolaze i sljedeću ili u Zagreb, ili u Prag, ili u Beč, i te grupe se preuzimaju i obilaze od Zagreba pa nešto Jadranske obale, pa idu za Crnu Goru, pa nazad za Skopje, Beograd, i onda se vraćaju nazad. Naravno ulaze u Mostar i Sarajevo. I mi smo uspjeli tu u jednom dijelu staviti Livno na tu kartu. Mi sutra idemo u Zagreb kao firma da prezentiramo Livno, sadržaje, šta možemo ponuditi. Naravno, mi smo tu limitirani sa smještajnim kapacitetima, jer imamo ograničen broj i soba i kreveta po pitanju turizma u Livnu, ali ove godine zasigurno jedan veliki iskorak će biti u broju noćenja što se tiče dolazaka samih grupa. Tako da, evo, Livno Bus opet, ja kažem, nastavlja tu svoju priču negdje u pozadini, radi. Priča u kojoj sam ja krenuo sa Livno Busom je, ja ću reći, više emotivna nego bila poslovna. I ono što kažu, najveće greške čovjek u životu napravi kad ide emotivno, a ne ekonomski. Ja za Livno Bus ne mogu reći da je greška. Mislim da je ogromna stvar koja je napravljena. Možda u lokalnoj zajednici, kod normalnih ljudi, je prihvaćena i podržana, jer upravo ta podrška ljudi koji nas guraju, koji nam daju podršku u svim ovim godinama koje su iza nas, je davala vjetar u leđa i snagu za sve ovo što smo na neki način izdržali i guramo dalje. Ali se nekad kao čovjek zapitam da li je potrebno možda odseliti iz Livna pa da bi vam neko drugi dao podršku u Livnu. Jer očito je najteže, ono što kaže, biti uspješan u svome gradu. Da, apsolutno, složio bi se. Pratimo se još jednom na Lead Taxi, dakle negdje početkom 3. mjeseca očekujemo u potpunosti pokretanje i na terenu usluge Lead Taxi. Jedna fantastična stvar, Livnjaci će sad moći koristiti usluge pravog, kako smo rekli, legalnog taksija, onako kako izgleda, u najboljim mogućim automobilima. Tako je, automobili koji dolaze, ja sam već rekao, to je zadnja riječ tehnologije. I u svim segmentima ćemo napraviti jedan veliki iskorak da taj servis, ta taksi služba stvarno bude na ponos svakog građanina grada Livna, da može reći kako imamo dobro organiziranu taksi službu. Mi u početku uzeli smo 4 taksi stajališta, 2 auta stižu, znači, u idućim danima, 2 auta su u pripremi, i ja se nadam samo da će doista moja neka pretpostavka, potreba lokalne zajednice, a i u vidu poslovnog i turističkog dijela, da će opravdati ovaj iskorak da u Livnu napravimo nešto novo, nešto moderno. I ako ta potreba lokalnog stanovništva zaista bude i taka, onda ćemo zasigurno u najbrže mogućem roku ići u proširenje kako broja vozila, tako i broja djelatnika. Natječaj koji smo imali, on je završen, ja sam iskreno iznenađen sa brojem prijava. Čak kad sam vidio, a zbog poprilično zgusnutog rasporeda, sam rekao da moramo odvojiti i 2 dana da sa svim ljudima koji su se prijavili sjednemo, popričamo i gledat ćemo da napravimo spoj i mladosti i iskustva. Prvenstveno, moja osobna želja je da nam ti mladi ljudi ne odlaze vani, da napravimo mogućnost da ti mladi ljudi upravo nađu i pronađu sebe kroz zanimanje, kako u Li taksiju, eventualno tako u Li busu, i da nam grad živi punim plućima kao što je živio prije.
Što drugo reći za kraj? Onako najbolja moguća odjava. Mario, hvala lijepa na dolasku i evo, veselimo se i prezentaciji aplikacije i prezentaciji automobila i svem onom što ste zamislili kako će sve to izgledati. To dakle možemo ubrzo očekivati i evo, nadam se da će sve proteći upravo onako kako ste željeli. Tako, ja ću zahvaliti vama kao mediju koji nam ukaže i prostor i vrijeme da neke svoje poslovne planove i prezentiramo ljudima ovog grada i ove regije kroz ovaj dio. Ono što ja mogu samo iskoristiti priliku na samoj odjavi da obavijestim sve ljude grada Livna, naše općine, da u narednim danima će zasigurno biti organizirani dani otvorenih vrata. Putem medija i putem naše Facebook stranice bit će i termini i sve ono što je potrebno za istu. I pozvat ću vas na jedno druženje da vidite i vozila i da vidite kompletno način kako će to biti sve uređeno. Ujedno se zahvaljujem svim ljudima koji kako Livno busu, tako evo i ili taksiju kroz SMS poruke i Facebook poruke daju podršku da radimo neke stvari koje na neki način su potrebne gradu Livnu, a to je upravo neka moja želja je bila. Najlakše je otvoriti nešto čega stotinu ima. Ajmo napraviti nešto da ima potrebu i lokalna zajednica i da to bude dodatna vrijednost i samog grada i same općine. I u tom smjeru idemo i ja se samo još jednom na kraju evo, zahvaljivam i pozivam sve za koji dan na druženje. I sigurno ćemo se svi mi odazvati i mi kao mediji i kao sugrađani naši Livnjaci. Mario, hvala lijepo još jednom na dolasku. Dragi slušatelji, bilo bi to sve od ove emisije. Čuli ste Li bus, Li taksi, sve ovo sa Li super zvuči. Orako. Mi smo mislili čak da ide varijanta Livno taksi, ali je ljepše i na autu Li taksi, skraćenica jedna. U biti naziv Livno busa je turistička agencija Li bus, ali smo stavili zbog tog nekog lokal patriotizma i naše ljubavi prema gradu Livno bus. Tako da sad na autima ide Li taksi i neka ide dalje svojim tokom, možda bude nešto i nakon Li taksija, nešto novo što je grad potrebno. Sam zaboravio pitati, da će biti onako neki mali broj sa 3-4 znamenke ili će biti neki broj? U razgovoru sa HT Eronetom, da bi se dobio kratki broj ide na odobrenje od regulatorne agencije i to je postupak koji traje. U budućnosti zasigurno ćemo ići u tom smjeru, a sad trenutno brojevi koje smo uzeli će biti dosta onako lako pamtljivi, da to tako kažem. Za mobitel je 063263263. I to je dovoljno pamljivo. Tako, aplikacija je nešto što skinete i uvijek ste u komunikaciji sa Li taksijem i fiksni broj 034-206-507. Naravno, na danima otvorenih vrata ćemo napraviti i dovoljan broj vizit karti i promo materijala koji će se podijeliti ljudima i kroz svoje neke marketinške aktivnosti zasigurno reklamirati te brojeve da ljudi, ja ću reći, zapamte, a najjednostavniji vid će biti upravo putem aplikacije gdje na svom mobitelu imate aplikaciju i pozovete taksi i on prepozna i vašu lokaciju i gdje ste i što trebate i tu vožnju odradi. Tako da u narednim danima zasigurno malo više o tom cijelom dijelu. I super, i prenijet ćemo to. Mario, hvala lijepo još jednom na dolasku. Hvala vam, Matija, na pozivu. Bio je to Mario Pavlinović, vlasnik Livno busa, vlasnik uskoro Li taksija koji nam dolazi u naš grad. Jedna super usluga, imat ćemo pravi ljudi taksi u našem gradu sa fantastičnim vozilima. Hvala lijepo na pozornosti i mi nastavljamo dalje s našim programom. Novi automobili, nove tehnologije, nova razina udobnosti, novo iskustvo u vožnji. Brzo, sigurno i povoljno. Prva profesionalna taksi služba. Uskoro u Livnu. Li taksi. Nadoknadite propušteno na jednom mjestu ili nas pratite online. radiolivno.ba. Službena internet stranica Radio Livna.